za sve, snagom groma svetog Ilije, brani svoje sve. Gospodine Matanoviću, druga gardijska brigada nastala je kao i mnoge druge brigade tijekom Domovinskog rata, početkom Domovinskog rata u Hrvatskoj. Zato bi možda najbolje bilo da ovaj razgovor počnemo sa već sada slavnom poviješću ove brigade. Kada, kako i gdje je nastala druga gardijska brigada? Pa nakon očite opasnosti od srpske agresije počele se formirati posebne jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova. Od tih jedinica počela se formirati druga tada brigada Zbora narodne garde. Sa formiranjem je počelo 7. svibnja 1991. godine u Trsteniku kraj Zagreba od pripadnika tih istih jedinica. Tada je upućeno iz Rakitija 70 djelatnika Ministarstva unutrašnjih poslova na čelu sa zapovjednikom Miodragom Demom. Nakon toga 15. svibnja došla je jedna veća grupa na čelu sa gospodinom Hercegom iz Kumrovca sa negdje oko 130 ljudi. Tada je počelo formiranje prve bojne druge brigade Zbora narodne garde. Na čelu te brigade po zapovjedi je postavljen 17. svibnja prvi zapovjednik druge A brigade Zbora narodne garde, gospodin Božo Budimir. 17. svibnja formirana je ta prva bojna koja je bila okosnica formiranja druge brigade Zbora narodne garde. Od tada počelo se s jednom intenzivnijom obukom tog kadra i svih ljudi koji su pristizali iz posebnih jedinica kao i od ljudi koji su prebjegli iz bivše Jugoslavenske armije. Panovi su najbolji. Već početkom lipnja 1991. godine bojna je dobila već prve borbene zadatke na mostu Mladosti u Zagrebu. Nakon toga je upućena u Gospić, odnosno u Liku, gdje su tada već i poginuli prvi pripadnici ove bojne, gospodin Ivica Kolar i gospodin Pero Juriša. Druga bojna te naše tada druge A brigade Zbora narodne garde formirana je u Sisku 10. lipnja 1991. godine, isto od pripadnika jedinica za posebne namjene policijske uprave Sisak. Jedinica je tada brojala oko 200-tinjak ljudi. Intenzivno se radilo također na obuci. Već po formiranju, već poslije 16 dana i ta bojna zbog već pojavljenih žarišta na Baniji izašla na prve borbene zadaće. 21. lipnja 1991. godine formirana je treća bojna druge A brigade Zbora narodne garde u Dugoj Resi. Kao i ove ostale i prve dvije bojne, bojna je dobila zadatak na Koranskom, odnosno Karlovačkom ratištu, gdje je uspješno djelovala nakon toga negdje početkom 8. mjeseca 1991. godine, gdje je došla na Baniju i priključila se u sastav druge A brigade Zbora narodne garde i djelovala na ovim prostorima Banovine. Kako bi recimo najlakše mogli opipati, da tako kažem, bilo druge gardijske brigade? Pa čujte, samim odlaskom u naše postrojbe možete vidjeti kakav je život i rad druge gardijske brigade, jednog profesionalca, i tako se stiču najbolji utisci. Riječima malo se toga može reći, najbolje svojim prisustvom. Panovi su najbolji. Korakom naprijed, stupaj!
Ovo što gledate to je vježbovni korak naše hrvatske vojske. Rado je prihvaćen kod vojnika i razlikuje se samo u tome što nema velikog podizanja nogu, ali se ipak ističe hrabrost, odlučnost i čvrstoća kod ovoga. To je hrvatski novi korak i vojska ga poštuje. Daj frekvenciju 5908. Nekajte, hvala. Jedna takva postrojba veze kao što je naša znači puno. Sama riječ da je ona jedan živčani sustav, znači od nje zavisi tako reći veliki dio zapovjedanja u našoj postrojbi. Jer sve zapovjedi, poruke prenose se preko veze, da li je to telefon obični, da li je to Motorola ili baš neki drugi veći radio uređaj, znači to sve ide preko jednog sistema veza. Tu imamo 3 vrste specijalnosti i to su, da ne kažem, radio specijalnost, radio relena i telefonsko-linijska ta specijalnost. Kakav profil ovako ljudi može doći u ovakvu postrojbu? Pa u našu postrojbu mogu dolaziti profili zanimanja stručni nekako, najviše za elektroniku, elektrotehnika. Znači to je bio neki preduvjet da bi došao u postrojbu veze, međutim ne mora biti ni to. Nekad je dovoljna samo i dobra volja i sa tom dobrom voljom može se sve naučiti. Tijekom ovako razgovora ovdje sa vašim vojnicima, vašoj postrojbi, čuje se tako da se može i uredno prisluškivati i ovaj neprijateljski radio saobraćaj. Tu možemo loviti tako reći sve, jer imamo sve vrste uređaja, svih opsega, frekvencija, tako da možemo mi njih slušati. Sad idemo sve dalje i dalje. Mogli ste se uvjeriti da u našim sustavima imamo i računare, pa preko kojih radimo preko visoko zaštićenih uređaja, što opet ide preko jedne vrste računara, što u većini rade naša domaća industrija, tvornica, tako da ne zavisimo puno izvana. Možemo znači reći da postrojba vaša druge gardijske sve čuje i sve zna i sve sluša? Sve čuje, sve zna i sve sluša. Drago nam je evo da je do vas ovdje i kolegica vaša, gospođica Valentina. Vi ste nam rekli da ste u jednoj postaji kripto zaštitnoj. Možete nam malo reći nešto o toj? Pa, to je zaštita pisanih govornih informacija koja danas je sve više suvremenija, pošto smo isto prešli na rad preko računala. Dobili smo program preko kojeg radimo. To drag posao, sviđa vam? Pa je. Radim ga 2 godine jer prije sam radila u Sekretarijatu narodne obrane, pa bila sam mobilizirana jedno vrijeme i sam prešla u aktivni sastav. Znači, dobro je biti sa gromovima, ne? Meni je dobro. Gospodine zapovjedniče, evo donio sam telegram. Zadatak naše izmjeničke grupe je izvršiti provlačenje kroz neprijateljski raspored s pravcem kako je to označeno na karti. Sa zadatkom da se otkrije vrsta i raspored artiljerijskog oružja u tome rejonu, mjesto gdje je stacionirano zapovjedništvo i centar veze, i ustanoviti jačinu i snagu koje se nalazi u tom rejonu neprijateljskih snaga.
Gospodine Kundid, evo izviđanje je završeno. Mi smo bili sa vašom postrojbom, vidjeli smo kako dečki rade i kako to dobro rade. Međutim, vaša ocjena je najmeritornija. Kakvi su danas vam momci bili? Kao što ste sami rekli, izviđanje je završeno. Sa rezultatima sam više nego zadovoljan što se može vidjeti iz predloženog. Recite nam ovako, mada svi vole kazati kako znaju kakva je to postrojba, šta su izviđači, ali šta je u stvari osnovna uloga i namjena jednog ovakve postrojbe kao što su izviđači? U svim dosadašnjim ratovima u svijetu, tako i u našem Domovinskom ratu, pokazalo se da je izviđanje osnovni način za prikupljanje obavještajnih podataka o neprijatelju. Izvidničke postrojbe, uključujući i postrojbe za elektronsko izviđanje, imaju i imale su jednu od najpresudnijih uloga. Dobro pripremljene, opremljene i spremne za izvršenje svih postavljenih borbenih zadaća, to jest za prikupljanje podataka o neprijatelju, prostoru borbenog djelovanja i vremenskim prilikama u širem smislu. Pridonose pri planiranju i donošenju najoptimalnijih odluka u zapovjedanju i izvršenju borbenih zadaća postrojbi Hrvatske vojske. Taktičko-izvidnička djelatnost u sebi sadrži sve elemente i sadržaj najsloženijih postupaka i radnji pri realizaciji izvidničkih borbenih djelovanja. Greške i propusti u ovakvim djelatnostima nisu poželjne jer one rezultiraju sa ljudskim žrtvama. Izvidnik je biti jako teško, ali časno. Zato se kaže da su izvidnici oči i uši svakog zapovjednika. Bi li bilo možda zato nepravedno, eto da ovako jedno provokativno pitanje vam stavim, nepravedno reći spram ostalih postrojbi u gromovima da su možda izviđači i ovako elita gromova? Ne bi bilo to nepravedno kazati, pošto se to jako dobro zna da je to najelitnija postrojba u svakoj gardijskoj brigadi. Gromovi su najbolji. Gospodine Novak, možemo li malo sad porazgovarati? Može. Nije li malo čudno da zapovjednik jedne oklopne postrojbe kao što ste vi izvodi ovakvu vježbu gađanja na protuzrakoplovnom mitraljezu? Možda je čudno vama koji ste sad došli ovdje to gledati, ali iskustva Domovinskog rata ovdje kod nas pokazuju da je velika razlika između zapovjednika u JNA i zapovjednika Hrvatske vojske. Svaki zapovjednik Hrvatske vojske mora biti primjer svojim vojnicima. Na ovom poligonu su izvode i druge vježbe. Ovo što ste sad ovdje vidjeli, to vam je samo jedan mali dio obuke koju mora proći pripadnik profesionalne gardijske brigade. Na ovom se poligonu izvodi sve vrste obuke, znači i sva moguća bojeva gađanja. Tako da svaki pripadnik naše oklopne postrojbe bude spreman kad dođe trenutak da idemo dalje u oslobođenje naše Hrvatske. Uvijek možda isto pitanje, što znači jedna oklopna postrojba za ovakvu jednu modernu brigadu kao što su gromovi? Pa bez nas oni ne bi bili tako jaki kao što sad jesmo. Ipak je tank impozantno oružje. Samim našim prisustvom svaki onaj pješak osjeća se 100 puta jače. Brigada je ostvarila velike uspjehe na području Banovine. Tijekom 1991. godine zaustavila je neprijatelja već na ovoj crti koja je i sada i mora se napomenuti da je brigada, odnosno prva bojna u povijesnoj bitci kod Farkašića tada zaustavila napad neprijateljskih formacija, oklopnih formacija, zarobivši tada
3 tenka, unišivši 6 tenkova i oslobodivši negdje oko 100 kvadratnih kilometara prostora, se može reći da je to prvi oslobođeni prostor koji je bio okupiran i zauzet od bivše Jugoslavenske armije na prostoru Republike Hrvatske. Druga gardijska brigada, njezine postrojbe prošle su više od 2500 km borbenog puta. Učvrstili smo liniju na Posavsko-Banijskom bojištu koja je bila duga preko 156 km i odbacili neprijatelja na Banovini. Bili smo na Ličkom bojištu, Kordunu, na Dubrovačkom ratištu smo postigli velike uspjehe pod genijalnom strategijom i vodstvom načelnika glavnog stožera gospodina generala zbora Janka Bobetka. Moramo spomenuti istočno-slavonsko Posavsko ratište i Zadarsko-Novigradsko ratište. I još neke pojedinosti. Druga gardijska brigada nije rušila samo neprijateljske utvrde. Ona je gradila puteve, mostove i održavala iste. Znači, gdje je druga brigada došla, može se reći da se vraćao i život hrvatskog naroda na te prostore. Banovi su najbolji. Imamo priliku porazgovoriti sa stara 2 borca. Vi ste rekli mi da ste bili u onoj poznatoj bitci koja je vođena tu kod Novog Farkašića. Možete se malo prisjetiti šta je to bilo, kako je to vrijeme bilo? To je bilo vrijeme trenucima kad je bila u jeku najžešća ofenziva te srpske četničke armije. Kad su oni na svim frontovima u biti, što mi moramo priznati, dobivali u to vrijeme. I to je prvo selo u kojem su oni nakon zauzimanja Topuskog i Dušeca, Petrinje, zaustavljeni. I od tada više nisu niti metra se pomakli nazad. S tim što smo mi njih odbasli i oslobodili sela. Tu su Katarina i Slano, to je poznato isto. Ima još Međurača, Mokrice koje smo vratili nazad. Šta ima u toj bici? Kad ste puno tenkova uništili? Bilo je dosta uništeni tenkovi, da. To su dečki iz prve satnije, prve bojne bili. Smo tada bili na položaju u Nebojanu, ali je zapovjednik, u stvari zamjenik zapovjednika prve satnije, Pero Bajan, tražio trebalo pomoć. Se nas skupilo iz toga što smo bili u vodu, tog diverzijskom, kod Franca Slavka, skupilo nas se vod. Krenuli smo pomoć tamo. To je bilo već u popodnevnim satima. Tako da došli smo u samom jeku bitke na ovom pravcu prema Doljim Mokricama. Pomogli smo prvoj satniji koliko smo najviše mogli. Vi ste ovako kad razmišljate o svemu tom, o tim vremenima, šta je to u stvari u vama bilo, što je bitno što vas je povuklo da vi odete, da postanete i dan danas ste hrvatski vojnik? Što me povuklo? Povuklo me onaj moj kućni odgoj od malih nogu što me moj čača učio tako da smo mi Hrvati, da moramo biti sami, kad tad. I kad sam ja osobno, još 89. godine kad sam bio u Novom Sadu, vidio sam to srpsko ludilo što se javilo kod njih, znate. Te kokarde, šajkače po Novom Sadu, po birtima, znao sam da će rata biti. Od tad se ja odlučio, ako će ikad biti, ja znam svoje mjesto i... Pa možda nisam bio ni svjestan da se može goditi. Nisam htio želio da sebi priznam da ja mogu biti ranjen ili da možda poginem. To mi ne znam, uopće mi to nije dolazilo na mozak. I nikad mi nije palo na pivenila da je najjača vatra bila, niti se povući. To je, ne znam, neka hrabrost luda bila. Šta ovako vi, kao stari borci, šta vi ovako kažete ovim mladim dečkima koji dođu sa mladim vojnicima? Kako vi s njima razgovarate od tih dana? Pa tako, pokušavaju me smiriti da nije to tako strašno. Malo se zbog njihovih strahova kad dođe prvi put na teren, malo ima šale i smijavanja. No je to uz našu prisjednost. Ali im pokušavamo pomoći u svakom trenutku, ne guramo i napred, što je najbitnije. Nismo takvi da njih guramo neiskusni napred, nego uvijek idemo mi iskusni. Ja ću u vojsci biti do penzije, ako će mi biti omogućeno. Ne planiram se skinuti. Volim, od malih nogu sam sanjao biti hrvatski vojnik i danas mi se to ostvarilo i ne planiram se uopće skinuti. Ja isto imam namjeru ostati. U ovih 6 mjeseci toliko se stvari preokrenulo, baš što se tiče te političke situacije. Zarotiralo se da to više ni sami nisi svjesni da može iz toga ispati. Ali uvijek ću vjerovati u naše vrhovništvo, u naše zapovjedništvo, da ću uvijek naći najbolju situaciju da
s najmanje žrtve postignu najveće rezultate. To sam siguran da će biti, tu nadu prenosim i ostalima i govorim i promoviram da se to ne treba ničega plašiti. Kad se sjećate svojih prijatelja koji su eto i poginuli, dali život za ovo ranjenike, što onda mislite? Kad se njih sjetite? Emocijama, pa šao na njih. Teško je kad smo svi bili vezani, svi smo mi bili prijatelji. Možda na početku bilo malo teže, niste upoznali ljude, samo čujete, mi smo bili razbacani po tim frontovima, po selima, po kućama, po rovima. Čuješ poginio ova, čuješ poginio ona, ranjen ovaj ovdje, ne znaš ni ime ni prezime. A sad kad se već to sve sazna, kad su uzeli, kad se to počela vodi briga o njima, teško je to, teško je. Imam prijatelja koji već 20 mjeseci nije ustao iz kolica. Jako, ne znam. Jednostavno kad sam došao k njemu u bolnicu, bojao sam se kako da mu priđem. Šta da mu kažem. Hoću se plakati s njim, hoću da se smijem. A opet da kako se smijem, to nije taj smijeh, to nije to veselje. Ali kad sam došao kod njega u bolnicu isto je bio. Bio je, ne znam, tako je čvrst bio oko stijene. I ono, puno mi je lakše bilo poslije kontaktiraš njima. I s tim sam njegovim kontaktom opet dobio nadu da sa drugim ranjicima isto tako kontaktiram. Jer mogu reći da nijedan naš ranjenik, nijedan, baš nijedan. To mi je jako drago i to ću uvijek staviti reći. Nije nijedan pao, nikakvu, ne znam da je osjećao neki strah, neku izgubljenost, ma makar i teški invalid. To se nikad nije dogodilo. I to je ta snaga, to je jednostavna snaga hrvatskog čovjeka kad osjeti da mora nešto raditi. Znači ime odgovara ovo vaše ime, druge gardijske gromovi. Ko gromovi ste, jel? Mora odgovarati. Jednog dana kada ovaj rat se završi, jedva čekam, prijatelji, sve vas da zagrlim. Ovako sjedim sam, pa vam ponekad otpjevam. Lupi petama, reci evo sve za Hrvatsku. Poljubim zastavu i pustim suzu neku iskrenu. O Bože, čuvaj ti naše golubove i sirotinju, jer bogati se i onako za sebe pobrinu. Ima dana kada ne znam šta ću sa sobom, jer ne vesele mene bez vas utakmice nedjeljom. Evo, nalazimo se u jednoj od kuhinja druge gardijske brigade. Ovo obilje hrane koje se ovdje priprema, gospodine Grublešiću, da li to potkrepljuje onu prastaru vojničku tvrdnju da gladan vojnik, vojnik praznog želuca je i loš vojnik? Pa da, to je u svakom slučaju povijest već dokazala da je to tako. I mi u Hrvatskoj vojsci se trudimo i poklanjamo veliku pažnju ishrani naših pripadnika, jer kvalitetna ishrana je važan čimbenik za psihofizičko stanje vojnika, a samim tim indirektno utječe na motiviranost i na borbeni moral vojnika. S tim u svezi mi se trudimo da u potpunosti zadovoljavamo bioenergetske potrebe vojnika koji rade i na taj način izvršavaju svoje zadaće. S tim u svezi nabavljaju se najkvalitetnije namirnice i trudimo se da im osiguravamo vojsci optimalni tretman ishrane, jer jednostavno o tome ovise svi njihovi učinci i sve što ide s tim u svezi. Nabava hrane koju nabavljamo radi prehrane naših vojnika, ona je orijentirana isključivo na proizvode sa domaćeg tržišta i naša domaća prehrambena industrija u cijelosti zadovoljava kvalitetom naše potrebe i potrebe naših vojnika. Kako biste stekli bolji i cjeloviti uvid u sve ovo što sam rekao, činit će nam zadovoljstvo da vas provedemo kroz jednu od naših kuhinja gdje je stacioniran i smješten dio postrojbe naše brigade. Na licu mjesta moći ćete vidjeti kako to izgleda u praksi priprema hrane, o kojim se namirnicama radi, a način isporuke i disperzije prema postrojbama
možete također pogledati. Koliko se ovako vrsta hrane priprema dnevno za potrebe vojske? Pa, ishrana u jednoj od gardijskih brigada je regulirana na taj način da svakodnevno su na meniju nalaze najmanje 3 do 4 vrste jela različitih, s tim da je u svakoj vrsti jela uključeno i juha, odnosno kao neko predjelo, glavno jelo, desert i cjelokupna ishrana je organizirana na taj način da vojska dobiva 4 obroka dnevno. Tu je zajutrak, takozvana popularna marenda ili doručak, zatim ručak i večera. Imate i povratnih informacija, vjerojatno, kako vojnici reagiraju? Pa naravno, povratne informacije dobivate na licu mjesta jer nitko od nas nije isključivo u kancelariji, odnosno u kuhinji. Naš posao je sa vojskom i mi smo vojsci na usluzi, a ne ona nama. I zbog toga mi svakodnevno obilazimo naše postrojbe na terenu i koordiniramo jednostavno. Gledamo njihove želje, da su u skladu s našim mogućnostima, ih ispunjavamo i realiziramo neke stvari. Okreni se, ti si krasna jabuka. Neka noćas bude krevet moj umjesto skloništa. Bez dana dušo, ja ti radujem. Subotom se kao malo ja zaljubljujem. Domovi su najbolji. Gospodine Barišiću, vas kao načelnika inženjerijske postrojbe 2. gardijske brigade bih najviše volio pitati svega što jednog vojnika koji pristupi vašoj postrojbi očekuje. Kakvi poslovi, kakvi zadaci? Prioritetno pristupanje u zbor Narodne garde svaki kandidat za profesionalnog gardistu može očekivati da će biti usavršen i upotrebljen tamo gdje to bude najpotrebnije, da će provoditi obuku i da će biti stručno osposobljen i izvršavat će zadaće za koje bude osposobljen, a normalno uz to ide i adekvatna nagrada. Iskusan ste vojnik, prošli ste mnoga bojišta. Kad bih morali usporediti recimo te prve dane u smislu, u pogledu na inženjeriju i danas, što biste rekli? Ovo danas što imamo svakako da se ne može uporediti sa početcima rata. Nažalost, sticajem okolnosti mi smo 50 godina živjeli u zabludi bratstva jedinstva, a danas smo vidjeli da je to i sada nam je ostalo da startamo iz ovih pozicija, a što se tiče formiranja postrojbe i kvalitete, danas je to kudikamo elitnija i opremljenija i osposobljenija jedinica u odnosu na same početke. Kako biste ocijenili ovu današnju vježbu i opće vaše vojnike koji su u vašoj postrojbi? Svakako ocijenio bi je jako dobro izvedenom, no međutim ima detalja koje će se i dalje kroz proces obuke i izobrazbe morati dalje obnavljati i određene stvari će se morati uvježbavati, ali svakako odlično izvedena vježba. Gospodine Kantoliću, vi ste jedan od zapovjednika u inženjerskoj postrojbi. Danas smo vas vidjeli u akciji. Recite, možete nam opisati i reći za naše gledateljstvo kakva je ovo vrsta vježbe bila što smo sada vidjeli? Ovo je bilo izvršenje zadaće nasilnog prijelaska rijeke sa ciljem savlađivanja neprijateljskih minskih polja. Drugo, prikazali smo jedan klasičan desant. Ovo je bila vježba koja iziskuje stvarne napore, fizičku snagu kod vojnika. Tu je bilo malo nedostataka koje ćemo kasnijim radom poboljšati, ali bi se osvrnuo na prijašnji period, na prve mjesece rata kad stvarno smo počeli od početka. Do danas smo stvarno puno uradili. Nadam se da će priliv mladih vojnika u gardijske brigade biti još veći jer je to zanimljiv posao.
to su ipak malo specijalnije postrojbe, pa bih time i pozvao da se u što većem broju uključe u gardijske brigade Hrvatske vojske. Druge gardijske brigade se vjerovatno neće naljutiti nakon nas ako kažemo da je druga gardijska, da su gromovi, da su najbolji. Svakako da neće. Rivalstvo postoji kao i u svim drugim strukturama u društvu. Ja osobno imam iskustva i sa našom bratskom četvrtom i prvom i drugim gardijskim brigadama Zbora narodne garde i svakako da se neće naljutiti. Oni isto ovako rade, moguće čak i bolje neke stvari nego mi. No, ostalo je samo da svi skupa poradimo na tome i još jedan put pozivam sve mladiće, pogotovo ove mlađe, koji imaju viziju budućnosti kao profesionalac, neka dođu i mi ćemo učiniti sve da napravimo od njih da budu još bolji nego što su ovi momci danas. A ovi su momci odlični. Granovi su najbolji. Koržu! Punjenje puno! Punjenje puno! Putomjer 49-12! Putomjer 49-12! Daljinar 4-21! Daljinar 4-21! Mjesna sprava 30-10! Mjesna sprava 30-10! Gotovo! Upravo gledamo izvidnike roda RBK-o na dijelu, to jest zadaća im je detekcija bojnih otrova na topničkom oruđu. Izvidnici su zaštićeni u specijalnim zaštitnim odjelima sa zaštitnom maskom. Vrše detekciju sa kemijskim detektorom i radiološkim detektorom, dok su druge kolege napravili označavanje kontaminirane zone sa tablom, što vidimo iz ove oznake RH, znači radiološka i kemijska dekontaminacija sa zastavicama koje označavaju kontaminiranu zonu. To jest tu počinje kontaminirano zemljište kojega treba izbjegavati. Granovi su najbolji. Uzmano avion pravac 6! Uzmano avion pravac 6! Trenutno puni! Prati! Kratkim! Odskočeno! Pali! Gospodine Matejaš, gledajući ove vaše momke kako spretno rade na ovim topovima, nameće se pitanje samo po sebi koliko je potrebno vremena da se obuči ovako jedan vojnik za djelovanje na ovakvim topovima? Pa potrebno je puno rada, puno vremena da bi se mogao obučiti jedan dobar topnik na ovom sredstvu. Puno obuke, puno rada da bi se postigli ovakvi rezultati. Vi ste tijekom Domovinskog rata sudjelovali u mnogim borbama. Možete li se prisjetiti malo tog vremena i rezultata? Mogu. Uspjeha je bilo dosta, ali to je uspjeh od cijele posade ovog topa, nije to samo moj uspjeh, jer to je jedan timski rat i onda se rezultati mogu postići jako dobri. Imao sam prilike srušiti par aviona jer sam bio ciljač na tom topu. Ja mislim da to dosta govori. Gledali smo i neke snimke na televiziji toga o bezgraničnog veselja posade kad sruši top. Da li je to tako u stvarnosti i kod vas? To je nešto što se ne može opisati. To je poseban doživljaj koji se doživi, ja mislim, jedanput i dok se ne sruši drugi avion ponovo. To je nešto nezaboravno. Znači dok je topnika PZO-a druge gardijske, šanse avioni nemaju na ovom Ja nebu? mislim da nemaju trenutno, sigurno nemaju. Dok smo mi tu, ja mislim da nemaju šanse nikakve. Uz ove topove
u sastavu PZO su i druga sredstva. Da, imamo tu i raketna sredstva koja su isto tako dobra. Naši dečki koji su radili i bili na ratištima isto su se dokazali s tim raketnim sredstvima. Gospodine Keleminoviću, vi ste načelnik PZO-a 2. gardijske brigade. Od prvih dana Domovinskog rata ste u borbama, bili ste na mnogim ratištima. Kada biste morali usporediti PZO onog vremena i danas, što biste rekli? Razlike su velike. Kad smo počinjali, imali smo 7-8 topova 40 mm koji su bili, da ne velim muzejski primjerci već, nego daleko od toga. Nisu pucali godinama, znači nismo čak niti znali da li su upotrebljivi. Bili su ovdje okolo ovih objekata kao protuzračna obrana, mada samo radi forme radi. Nije čak niko znao ni rukovati s time. Onda smo dolazili do razne literature do koje smo mogli doći preko veza, vezica, poznanstava i tako. I listajući te knjige već požutjelih listova i otpalih stranica, onak lagano, dolazili smo do tih saznanja. Bilo je tu ljudi daleko od toga koji su u bivšoj vojsci, onoj jugoslavenskoj armiji, bili u protuzračnoj obrani. Pa imali su iskustva, bili su časnici, odnosno oficiri. Koliko smo srušili aviona? A 19. 19 priznatih. Ono što su nam rekli da je zbilja jesu, a ima tu preko 20. Sad vjerujemo, uzet ćemo podatak ovaj 19 i to je autentično. Svaki zrakoplov postoji podatak točan, čak i dijelovi. Možda će i PZO biti puno lakše kad i mi dobijemo svoje zrakoplovstvo. Pa bit će puno lakše, jer PZO je sastavni dio Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i znači protuzračna obrana. Znači lovci koji, da mi sa zemlje ne moramo djelovati, oni to već trebali prije napraviti gore. Ono što njima promakne, to ćemo mi ovdje srediti dolje, kad se oni spuste. Trenutno, pali! Planovi su najbolji! Gospodine Krišto, da li ova vježba koju smo upravo sada bili nazočni potvrđuje da je pješaštvo duša svake postrojbe, pa tako i ove brigade Gromova? Pa, s obzirom na Domovinski rat koji su prošli ovi borci, ovi gardisti, smatram da nije pješaštvo najosnovnije i najtemeljitiji dio i duša ovoga rata, nego je to upravo pješaštvo i oklop, ono što ste mogli vidjeti kroz sve ovo. A to znači da potvrđujemo ponovnu činjenicu koja je već odavno poznata, da dok nestane noga pješadinca i dok nestane gusjenica oklopa, da taj teritorij nije oslobođen i nije naš. Kad biste morali ovako usporediti obuku ovu današnju Hrvatske vojske i one bivše JNA, koja je razlika? Pa imate sreće, bio sam zapovjednik u JNA i na vrijeme sam prešao, smatram, na ovu stranu i mislim da je razlika 90:10 u našu korist. Korist Hrvatske vojske, jer se radi isključivo po NATO sistemu i shodno tome oni mogu samo da gledaju kako se to radi u Hrvatskoj vojsci i vjerujte da se oni nas plaše.
Kad su u pitanju časnici Hrvatske vojske, tijekom ovoga snimanja vidjeli smo dosta časnika Hrvatske vojske koji u stvari vrše pokazne vježbe rade. To je tako svuda u Hrvatskoj vojsci danas. Pa za razliku od bivše JNA, gdje su zapovjednici isključivo bili daleko od prve crte fronte, kod nas je stanje znatno bolje. Mi imamo izuzetnih primjera herojstva i hrabrosti dočasnika i časnika koji svojim primjerom pokazuju kako treba gardista vojnik raditi. Mi imamo gro ljudi, zapovjednika, dočasnika i časnika koji su i ranjeni u borbama, a imamo ih koji su dali svoj život za domovinu. I još možda jedno pitanje, što očekuje jednog novog vojnika, pješaka koji će pristupiti danas sutra ovoj brigadi? Očekuje ga krv i znoj, a poslije svega toga očekuje ga radost u borbi i oslobađanju teritorije Hrvatske i izvršenje svih najčasnijih dužnosti koje se očekuju od njega, ono što od njega hrvatski narod i očekuje. Naša čista duša Hrvatska, uvijek puna ljubavi za sve. Snagom doma Svetog Ilije, brani svoje sve. Dok u oku mladih ratnika, poput prijetnje svjetlo pravde sja. Snažna vojska, časna Hrvatska, drevni zavjet zna. Bogi Hrvati, to u srcu svatko nosi svoj. Svi kao jedan, jedan za sve, jer životom Hrvat brani dom, jer život